Pa činjenica je da mi neke stvari saznajemo iz medija i tek nakon toga nadležne institucije reagiraju. Da stvar bude bolja, kada se usvoji onaj kazneni zakon kojeg vladajući najavljuju, onda niti preko medija nećemo smjeti saznavati takve stvari, jer će vam prijetiti zatvor za to, za rad svojeg posla. Tako da je ova situacija vrlo čudna. A doslovno svakoga dana izroni neka informacija koja dovodi u pitanje da li se i ovdje, kao i u slučaju Vukovarsko-srijemskog župana, radi o prikrivanju koje je tamo završilo s time da je uz osobu koja je izazvala prometnu nesreću još pet drugih završilo u kaznenom postupku.